Jeste li u kontaktu sa tim nacionalnim odborom, ili kako se zove taj uključeno ministarstvo? Vijeće za pijetet? Da, da. Ne. Ne, nisam kod. Ne želite tamo ići, jesu vas zvali ili to inače tako? Ne želim tamo ići, rekao sam. Dakle, mi smo monografiju izdali, možete dobiti primjerak, ali vaše redakcije su sve dobile, tako da znate primjerke monografije vezano za organizaciju Kolone sjećanja, gdje vam sve piše od prvog dana do posljednjeg, izvaci novinski članci od prije 25 godina. Dakle, fotografije gdje nema nikakvog vijeća, nema nikakvog, kažem vam, postoje samo poglavarstvo tadašnjeg grada Vukovara, vukovarski franjevci, braniteljske udruge i vukovarske tvrtke i ustanove. Nema nikog osim toga. Evo sad mi Barbara gura, imate dolje izložbu trenutno postavljenu na Trgu Republike Hrvatske, upravo ispred ove zgrade, na tu temu. Dakle, svaki detalj te priče, svake godine mi znamo o njemu jer ga upravo mi radimo. Svi drugi što se javljaju na tu temu, ja sam rekao, slobodno nek pokažu što imaju za pokazati, ali nemaju za pokazati ništa. Sad se javljaju neki, evo, drugi plakati, nekako vijeće, nekako... Rekao sam od prvog dana, odakle vam pravo i pokažite onda što to vi radite konkretno i što ste radili sve ove godine. Tako da u tom smislu, dok je ta kolona vukovarska, tu problema nemamo. Kad se počnu javljati drugi, treći, peti sa svojim nekakvim planovima, dolazimo do nekakvih problema, razbijanja priče i ono što sam govorio o potencijalnog akta krađe i otimanja, odnosno u najmanju ruku zlouporabe i otuđivanja nekakvih autorskih prava i svega drugog.